Ali javnost ima pravo znati koliko je tko plaća troškove, odnosno plaća li, je li vaše skijanje, odnosno skijanje na teret poreznih obveznika. Ajde me pitajte konkretno sada, dakle, dobili ste odgovor na sve, pitajte me konkretno, ne, naravno, mogu vam uvijek reći, to me ne može. I to ćete sve da... Je li vaš odlazak na skijanje... Znam malo, znam malo, znam malo, kolega postavlja pitanje, ne vidim. Je li vaš odlazak na skijanje bio, taj cijeli iznos išao na teret hrvatskih poreznih obveznika? Dragi gospodine, moj dolazak ovdje ide na teret hrvatskih poreznih obveznika. Ovdje neću reći koliko ljudi za osiguranje, koliko automobila. 24 sata dnevno, 7 dana tjedno, 365 dana u godini, 5 godina mandata, to košta. To košta svaki dan. Ne pitam. Prema tome možete ne, niste postavili pitanje, postavili kolega. Dakle, to košta. Koliko je točno koštao put 200 i nešto kilometara koji bi inače obavio sam svojim troškovima, da mogu i da smijem. To pitate upravo ugovor. To ja ne znam. Međutim, postavljate mi pitanja koja su notama, to svi znamo. Dakle, predsjednik je 24 dana u kavezu. Ako se hoću negdje maknuti, želim li se maknuti od svoje kuće na 3 sata, ja sam pod pravilom. Koliko to košta, pitajte Božinovića. Isto tako pitajte i za Plenkovića. Dakle, mi smo dvije osobe čiji rezim zaštite usporedni. Kad idem na skijanje ili bilo gdje drugdje, kad idem za novu godinu na Krk kod prijatelja iz djetinjstva, oni su sami. Gdje spavaju? Kao recimo u dio njih u kući. Ne bi trebalo. Dio u privatnoj kući, bez troškova. Ali ja o tome ne razmišljam, nego želim da stvari budu jednostavnije za njih.